Evo gdje me dovukla 17-ica. Hvala Bogu da ne radi, inače bi ovdje ostavio ovo malo dnevnice. Jebo mater svoju, kako volim ovu firmu. Žao mi je što nisam za vikend sa njima na takmičenju u Brzoj Palanci. A bio sam među prvima kad se ovo otvorilo ovdje na Mostarskoj petlji. Jao, što mi žao. Nadam se, gledat će ovi ljudi, uzet će me u ekipi. Još što bi volao da živim od onoga što volim. Formax. Bruka radnja. Novi Beograd, pa Beograd. Stari grad. Preko puta Franša. Opremljeni vrh.